Studentsko naselje na kampusu drugi je dom mnogim studentima, pa tako i Sari Tepeš. Ja sam u domu od prve godine faksa, sad je treća, znači 3 godine već skoro budem i meni je iskreno presuper. Ovdje upoznala svoju najbolju prijateljicu. Svake godine pitamo da li možemo biti skupa u sobi, družimo se, imamo sve što trebamo, kuhinja. Na raspolaganju su im razni sadržaji. U teretani još nisam bila, ali definitivno smo planirale ove godine iskoristiti. Meni je super, na primjer, 4. paviljon jer je jako blizu dolje da operemo veš. Ne znam, fora mi je isto da su kroz ovih par godina napravili tu više i klupica. Studentsko naselje sastoji se od 3 paviljona sa ukupno 754 kreveta. Nudi smještaj gostujućim profesorima i ostalom nastavnom i nenastavnom osoblju sveučilišta u Rijeci, te naravno studentima sveučilišta u Rijeci. Studenti se prijave za subvencionirani smještaj, a određene stavke nose prednost. Dobre ocjene i dobar uspjeh na studiju svakako pomažu. Tu su i neki drugi kriteriji poput nepovoljnog socioekonomskog statusa, braći sestara na školovanju, roditelja, branitelja. Ove se godine, kao i prethodnih, doslovno tražio krevet više. Uvijek se traži krevet više. Potražnja je izrazito velika, osobito ove godine, tako da bi izgradnja paviljona 3 svakako dobro došla. Cijene smještaja nisu poskupjele. Subvencionirana cijena smještaja u studentskom naselju Trsat iznosi 557 kuna i 50 lipa za mjesečni smještaj. Za neke kategorije studenta koji su u posebno nepovoljnom položaju cijena iznosi 300 kuna mjesečno. Dok bi za smještaj u stanu studenti u prosjeku morali izdvojiti više od 1500 kuna.